i tako posvetio grobove svi koji u te vjeruju. Otada ova počivališta ljudskih tijela bude i nad uskrsnuće. Podaj milostivo da tvoji sluge ovom grobu, ovom groblju, počivaju snom mira do onoga dana kada ih ti uskrsnuće i život uskrisiš i obasjaš te u sjavi tvoga lica u nebu ugleda svjetlost vječnu koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen.